U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Lijepo vas, braćo i sestre, nazočne pozdravljam i sve one koji nas prate diljem svijeta sa ovim našim dragim pozdravom, Gospodin s vama. Jer ćemo čuti kako je u knjizi Staroga Zavjeta Ljetopisa opisan događaj nevjernosti izraelskog naroda koga Bog kažnjava, ali Bog ga nagrađuje, jer njihove su molitve na obalama rijeka babilonskih bile toliko jake, žestoke kroz 70 godina i opet poganski kralj gradi im, poziva narod i oni grade novi hram. To traje do Isusa Krista kada ga ne priznaju i kao što je Mojsije u pustinji podigao mjedenu zmiju, da oni koji je ugrizla ljutica, kada bi pogledali tu zmiju, ozdravljali bi. Evo, braćo i sestre, mi u vremenu u kojemu živimo danas, potrebno je upraviti naše oči u križ Isusa Krista i čekati spasenje sa velikim molitvama. Neka mi se za nepce jezik prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Ispovjedam se. I vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilo nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Pomolimo se. Bože, ti si nas sa sobom pomirio po riječi svojoj Isusu Kristu. Pomozi nam da odanošću i živom vjerom idemo u susret skorim vazmenim blagdanima po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitam druge knjige Ljetopisa. U one dane svi su svećenički glavari i narod gomilali nevjeru na nevjeru, slijedeći gnusna djela krivobožačkih naroda, oskvrnjujući dom Gospodnji, posvećen u Jeruzalemu. Gospodin, Bog njihovih otaca, slao je k njima zarano svoje glasnike. Slao ih sve jednako, jer mu bijaše žal svojega naroda i svojega prebivališta. Ali su se oni rugali Božjim glasnicima, prezirući njegove riječi i podsmjehujući se njegovim prorocima, dok se nije podigla Gospodnja jarost na njegov narod, te više nije bilo lijeka. Spalili su Božji dom i oborili Jeruzalemski zid, sve utvrde njegove vatrom spalili i sve mu dragocjenosti uništili. One što izbjegoše maču, odveze Nabukodonozor u Babilon u progonstvo. Postali su robovi njemu
i njegovim sinovima, dokle nije zavladalo Perzijsko kraljevstvo. Da bi se ispunila riječ koju Gospodin reče na Jeremijino usta, dokle se zemlja ne oduži svojim subotama, počivat će za sve vrijeme u pustoši, dok se ne ispuni 70 godina. Ali prve godine Perzijskog kralja Kira, da bi se ispunila riječ Gospodnja objavljena na Jeremijina usta, podiže Gospod do Perzijskog kralja Kira, te on oglasi po svemu svojemu kraljevstvu, usmeno pa i pismeno. Ovako veli Perzijski kralj Kir: sva zemaljska kraljevstva dade mi Gospodin Bog nebeski. On mi naloži da mu sagradim dom u Jeruzalemu, u Judeji. Tko je god među vama od svega njegova naroda, Bog njegov bio s njim, pa nek ide onamo. Riječ Gospodnja. Čitanje poslanice svetoga Pavla Efežanima. Braćo, Bog bogat milosrđen, zbog velike ljubavi kojom nas uzljubi, nas koji bijasmo mrtvi zbog posrtaja, oživi zajedno s Kristom.
milošću ste spašeni, te nas zajedno s njim uskrisi i posadi na nebesima u Kristu Isusu. Da u dobrohotnosti prema nama u Kristu Isusu pokaže budućim vjekovima preobilno bogatstvo milosti svoje. Da milošću ste spašeni po vjeri. I to ne po sebi. Boži je to dar. Ne po djelima, da se ne bi tko hvastao. Njegovo smo djelo, stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela, koja Bog unaprijed pripravi da u njima živimo. Riječ Gospodnja. Ona ima plaću, ona nema plaću, od čega će živiti,
tako da ne govorimo dalje, ona ima toliko autobusa i sad je problem što to sve stoji, a svi stojimo, ne zna se gdje, što, kad, kako, morat ćemo i mi sa židovima reći, neki se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetne ja ikada. Evo, to nam je poticaj, braće, u vrijeme ove... Kako se zove? Pandemije, ne znam ja više to kako se to sve zove. Evo i ovi koji su tisuće, milion, koliko cjepiva imaju, oni 4, 5, 6 tisuća, a mi koji nemamo ništa, mi bolji od njih. Neka hvala Bogu. Ali zato će oni žuti, zeleni, zeleni, svi oni neprijatelji napadati našu domovinu Hrvatsku, da ne kažem vladu, ali našu domovinu Hrvatsku, jer uvijek imate u svakom žitu kukolja. Posijete vi žito, a onda dođe đavo, ubaci zle sjeme i sada pitaju radnici, sluge gospodara, hoćemo mi počupati kukolj? Ne, neka raste do žetve, a od žetve ćemo kukolj sabrati i spaliti, a žito sabrati u svoje žito. Vidite kako je to gospodin nama daje jednostavnim primjerom, kad treba i sad sve ove vrtove prošle godine, kad je bilo ono, kad nismo išli u crku, bili su obrađeni, bili su čisti, što je jako lijepo za pohvalu, a onda kad je malo krenulo, izišli smo na Stradun i opet plaćemo za egipatskim loncima da ne možemo na Stradunu sjediti, vjenčariti. A kad su bili ovi naši braća istočnjaci, Kinezi, Japanci, Koreanci, svi ti drugi isti sa maskama, mi smo im se rugali, a sad kad cijeli svijet nosi maske, svi šutimo, ko kuga smo se zalili, jer eto, to je ka spas maska, a maska u biti znači, slušao sam neke razgovore i komentare, ljudi koji se bave znanošću, ovo što mi udišemo i stavljamo u masku i tu masku ako ne operemo, koristimo više puta, to nam je još veće zlo i veća šteta. Pa o tome malo razmišljajte i razmišljajmo da gospodin nam je dao pamet, a mi nemamo pameti. Jer eto, mi se pribrajamo onim starim Izraelcima koji su griješili dok su mogli griješiti, a kada je došao zločesti kralj na Nabukodonozor, kada ih je odveo u ropstvo, 70 godina onda se sjetili kako je bilo lijepo u našoj domovini Izraelu. I onda je Bog dao, kako obećao po prorocima, jer Jeremija je to kukao na ricao nad Jeruzalemom, dao im je Kira, koji je poganski kralj, da taj narod sabere i usmeno, vidite kako je to bilo onda, usmeno bila je televizija, radio, telefon, ono je pozdravljalo, Buban je lupao po trgovima i rekao, evo on, naš je kralj odredio to i to da svi god tako dalje, čisto da su god da poradite. I onda pismeno napisao, vidite kako je to bilo, pozvao je narod da se vrati gospodinu da grade hram. I taj hram trajao do onoga trenutka kada se opet izraelski narod iznevjerio. Bog je poslao svoga sina o kome danas govori Ivan u evanđelju, kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinju jer su zmije otrovnice i te nevolje napadali izraelski narod u pustinji. A Bog im je dao spasenje, jedenu zmiju, Mojsija koji ih je obraćao na Božji put, na Božje zakone, a narod se uvijek volio, te ono, imali smo jela, ića, pića u Egiptu, sad ovdje u pustinju, treba malo prihvatiti. Jednostavno, klanjali su se krivim bogovima, ali Bog ih je eto kažnjavao preko tih otrovnica da se vrate Bogu jedinome. I imamo sada Isus Nikodemu tumači, sin čovječi treba biti uzdignut na križ. A križ je bio najgora kazna. U Rimskom carstvu su kažnjavali najveće zločince, svi su rugali. A taj simbol rugla, križ, nama kršćanima ostaje spasenje. Možda ste vidjeli prošlog tjedna kad je naš sveti otac Franjo obišao sva ta mjesta tamo u Bagdadu gdje je to bio sve, gdje su oni zločinici, isilovci, ubijali ljude, mučili, palili, razarali. Evo, papa je došao ispričati se jer jedan je vojskovođa ili ako ćete
učitelj ovih naših istočnjaka rekao, vi mislite da će vas doći zapad spasiti? Ne. Sa zapada dolazi nečija reći. Imamo poruku gdje nas povijest uči da se Bogu valja klanjati, moliti, iskreno, jer Bog nas ljubi. A kada nas Bog ljubi, onda vraća sa našim slavnim Pavlom u poslanicu Efežanima, Bog je bogat milosrđen. Zbog velike ljubavi kojom nas uzljubi, nas koji bijasmo mrtvi zbog posrtanja, on zajedno u Kristu, milošću ste spašeni, te nas zajedno s njime uskrisi i posadi na nebesima u Kristu Isusu. Nikodem to nije razumio, biti uzdignut, spašen, evo Isus Kristo danas tumači, imamo još dva tjedna, petu i cvjeticu, gdje ćemo razumjeti patnju, muku našega Isusa Krista, jer nas je ljubio i dao jedobitko, dao život za prijatelje, a on je nas kao neprijatelje spašava, ljubi, pokazuje kako valja biti Kristom. Vjerujem u jednog Boga. Oca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, pogleda upravljena prema Kristu, raspetome i sa vjerom u snagu njegovoga križa, uputimo svoje molitve nebeskom Ocu. Za tvoju svetu crkvu, u službi navještanja, bude uvijek vjerna tvojoj istini, a u svome životu slobodna od svake navezanosti na svijet, te svoju sigurnost nalazi u oslonjenosti na tebe, molimo te. Za sve tvoje vjerne, rasvijetli ih svojim duhom, da u tminama svijeta i u osobnim kušnjama uvijek umiju prepoznati tvoju blizinu i nasljedovati mudrost Kristova križa. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas, pred tvojim licem sabrane, obdari nas poučljivošću pred tvojom riječju, da u svijetu Kristova služenja budemo nositelji brižne i radosne ljubavi za naše bližnje i za sve potrebite koje izvodiš na naš životni put, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svjetlom svoje mudrosti daj nam spoznati grijehe koji nas zatvaraju u tamu svijeta. Podari nam snagu obraćenja da naši životi i sva nastojanja budu radosni hod u tvome svijetu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za preminulu braću i sestre, po bogatstvu svoga milosrđa uvedi ih u svjetlo svoje vječnosti, molimo te. Gospodine, usliši nas.
primi sve mogući Bože naše usrdne prošnje, ozdravi u nama sve što je ranjeno grijehom i nevjernošću, daj nam nasljedovati mudrost križa kako bismo jednom zauvijek bili uzdignuti u slavu Tvoga kraljestva po Kristu gospodinu našemu. Molimo, braćo i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, s radošću ti prinosimo ovu žrtvu koja nam daje lijek protiv smrti. Molimo te, sa vjerom slavimo i dostojno prikažemo za spas svijeta po Kristu gospodinu našemu. Amen. Gospodi s vama. Gore srca. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo je spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče se mogući vječni Bože, po Kristu našem gospodinu. Jer ti nam svake godine daješ da radosno častimo vazmene blagdane, pokorom čistimo dušu, revnije se molimo i vršimo djela ljubavi. Ti nas primanjem svetog tajna anđelima slave pjevamo bez prestanka. Oh.
U istinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga vječnoga saveza, koja će proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjeno Te molim da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta u savršenoj ljubavi, zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadu uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom je o Kristu, Tebi, Bogu, Ocu, svemogućemu jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, miram ostavljam, miram svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I
Evo jaganca Božjeg, evo onog ko oduzima grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani na gozbu jagančevu.
Pomolimo se. Bože, ti prosvjetljuješ svakog čovjeka koji dolazi na ovaj svijet. Molimo te, izliječi nam slijepoću srca, da spoznamo što je pravo i tebe iskreno ljubimo po Kristu Gospodinu našemu. Danas, 14. ožujka, četvrta korizmena nedjelja zvana Letare, radujte se kako se nisu Izraelci radovali jer ih je Bog pozvao u njihovu domovinu gdje su gradili hram za vrijeme kralja Kira. Danas su mise u 8.11. ovdje, večeras u 18 sati i u metu je bila u 9.30. Pobožnost križnog puta biti će danas u 17.30, u petak je također u 17.30. U petak slavimo svetoga Josipa Zaručnika, blažene djevice Marije. Misa je u 8 sati ujutro i najveće u 18 sati poslije, jer je petak, križni put poslije križnog puta. U utorak započinju pobožnost 13 utoraka svetome Anti, pa evo vi dođite po običaju kako to dolazite slaviti našega nebeskog zaštnika svetog Antu. 17.30 je krunica i poslije toga misa. Otkazana je krizma koja je trebala biti u subotu 20. ožujka, ona će biti 15. svibnja u 18 sati. Prva pričest je zakazana za nedjelju 9. svibnja u 11 sati i ona krizma redovna ove godine biti će 29. O tome ćemo još pričati. Nemojte zaboraviti uzeti naš župni list. Lijepo ste pjevali, molili Boga i hvala vam lijepa svima. Ugodan dan ove svete nedjelje, četvrte korizmene. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.